ovdje odmah iza mojih leđa, ovdje dole ta plinska laterna stajala, koja sam spjevao pjesmu. Poda mnom još je Matoš stajao i nad tim gradom zdvajao i kleo. Snijeg je po njegovu raglanu meo. Često bi Kumić nestao u noći, a ja bih se tiho smješkala, jer znala sam, on će opet doći i dugo stajati tu, tako da mu se katkada cipele već primrzle k tlu. A jutrom kada bi se smreškala i ugasla, poda mnom grad bi ležao crven i tih. Tad nisam znala da li zora krvari po brijegu ili je to Matoš izgubio stih po stih na snijegu. Na to je došao rat. Cijel dan su iz grada glazbe ječale. Kako su tužno među mojim staklima ječale trompete. Babe sa Griča poda mnom su stajale, suze brisale, izdvajale i prema Italiji zurile. I mnoge koje poda mnom su bili nisam nikad više vidjela. Sada im štakor prolazi kroz grudi. Tad sam se prvi puta zastidjela ljudi. Da, mnogo je toga novog došlo u taj grad. Pa znam, i mene netko će da makne. I kad me se montera ruka takne, zabrenčat ću još jedan puta muklo. Tad znajte, to moje je staro i pošteno srce za Gričem puklo. Tu sam, laterna plinska, starina.